predsjedateljici Vijeća ministara, gospođi Borjani Krišto, na gostoprimstvu i na organizaciji današnjeg susreta ovdje u Sarajevu prilikom radnog posjeta Bosni i Hercegovini. Kao što je Borjana kazala, popodne ćemo otići do Fojnice i kasnije do Kiseljaka, gdje hrvatska vlada putem svog ureda za Hrvate izvan Hrvatske pomaže financijski projekt izgradnja nove osnovne škole u Fojnici, a isto tako i pastoralno-socijalnog centra koji se otvara danas u Kiseljaku. To su dio primjera malih projekata, mozaika, ali važnih za našu suradnju i za potporu Hrvatske, Bosni i Hercegovini. Želio bih prije svega čestitati gospođi Krišto, njenom vijeću ministara, aktualnoj koaliciji ovdje u Bosni i Hercegovini, na izrazito vidljivom iskoraku u funkcionalnosti zemlje u proteklih skoro godinu dana. Taj iskorak je vidljiv i u dinamici sjednica vijeća ministara i u broju točaka koje se usvajaju i u zakonskim prijedlozima i u proračunu. I s obzirom da evo ja već, evo danas točno u biti, počinjem sad 8. godinu mandata kao hrvatski predsjednik vlade, sad i osobno mogu vidjeti razliku u dinamici i u funkcionalnosti. To je za nas veliko veselje i na određeni način veliko zadovoljstvo da na taj način Bosna i Hercegovina pokazuje svoju institucionalnu stabilnost i time jača svoj kredibilitet na europskom putu. Drugo, htio sam kazati da naši ekonomski odnosi itekako napreduju. Mi smo već u prvih 6 mjeseci ove godine dosegnuli 2 milijarde eura gospodarske razmjene. Prošle godine smo došli do skoro 4 milijarde, što znači da će i ova godina biti tako uspješna i to pokazuje međusobnu upućenost i snažne gospodarske veze dviju zemalja i brojnih gospodarskih subjekata koji plasiraju svoje proizvode i usluge na tržišta Hrvatske, odnosno Bosne i Hercegovine. I mi se veselimo da i brojni gospodarski subjekti iz Bosne i Hercegovine sve više izvoze u Hrvatsku, što je jako dobro, i da se postupno jedan određeni disbalans koji je bio u trgovinskoj razmjeni sada stavlja u jedan realan kontekst. S druge strane, najvažnija poruka mog današnjeg dolaska u Sarajevo je prije svega poruka europskom putu Bosne i Hercegovine. Naime, proces proširenja Europske unije trenutno se nalazi u jednoj ključnoj fazi, jedinstvenoj fazi. Naime, ruska agresija na Ukrajinu i posljedice takve Putinove politike ubrzale su proces proširenja Europske unije. One su repozicionirale Ukrajinu i Moldovu, prije svega donekle i Gruziju, iz zemalja istočnog partnerstva koje nisu imale jednaku europsku perspektivu u istu situaciju kao i zemlje jugoistoka Europe koje već dugi niz godina imaju europsku perspektivu, što znači imaju perspektivu članstva u Europskoj uniji. U takvom kontekstu napori Bosne i Hercegovine da nakon prošlogodišnjeg stjecanja kandidata za članstvo, na čemu čestitam, i postavljenih 8 kriterija plus 1, a to je ustavna izborna reforma, kao i onih ranijih 14 kriterija, budu svojevrsni vodič, svojevrsne smjernice za reformski put. I zato bih želio danas ohrabriti i Vijeće ministara i parlamentarnu skupštinu, oba doma, da učine napore upravo u ovom vremenu i donesu one zakone koji su poznati kao ciljevi već skoro godinu dana. Jer ukoliko se to dogodi, svima nama koji smo zagovornici, prijatelji, odvjetnici Bosne i Hercegovine,